koliko hrane imam. S tolikim blagom mogu preživjeti i 2 zime. Odlično sam to napravila. Zimnicu prikupljala, vrijedna bila. Jako sam sa sobom zadovoljna i sada mogu mirno spavati i bezbrižno zimske dane provoditi. Hrčkice, otvori! Čuješ li, hrčkice, prijateljice? Otvori, usmrznuću se! Otvori! Brhu! Tko je? Ja sam Hrčak, Hrčko, tvoj susjed. Što hoćeš? Zašto nisi u svojoj kući po ovoj zimi? No što je? Otvori mi pa ću ti reći što je. Što se dogodilo? Joj, hladno mi je. Smijem li ući da se malko ugrijem? A što ti u stvari trebaš, Hrčak? Sada baš i nije zgodan trenutak jer kuham ručak. Mljac, ručak. Mljac, ručak? Kako miriše. A što kuhaš? Ma nije važno, nego što trebaš? Ma bolje da ne znaš što mi se malo prije dogodilo. Joj, to je strašno, strašno. No daj reci više i uđi, no. Cijela će mi se kućica rashladiti. Hajde, ulazi. Evo, idem. Kako je ovdje kod tebe lijepo. Sve je čisto i uredno. A koliku zimnicu imaš? Pa to je cijelo brdo. A ti baš moraš uokolo njuškati. Zar si me došao nadzirati? Ma ne, Hrčkice, ne ljuti se. Došao sam jer nemam kamo. Kako to misliš nemaš kamo? Ta i ti kao i ja i svi drugi hrčci imaš svoju kućicu, svoj dom. Ali ja ga više nemam. Pa što se dogodilo? Noćas, za one jake oluje i kiše, moja je kućica poplavljena i nema je više. Tvoja je kućica poplavljena? Ali kako? Kako? Da, rekao sam ti, zbog oluje, vjetra i kiše, moje kućice nema više. Pa to je strašno. Zašto mi odmah to nisi rekao? Pokušavao sam, ali ti si se ljutila i nije ti baš bilo drago što me vidiš, pa sam... Ali Hrčko, susjede moj dragi, nisam znala da ti se ta strahota dogodila. A baš sam i kuhala pa morala prekinuti, zato sam možda malo ljuta bila. Ali sada, kada znam što se zbilo, što ti se dogodilo, oprosti moju neljubaznost i ljutnju. Oprosti, Hrčko. Ma nisam ti ni zamjerio, samo sam jako tužan zbog moje kućice i svega što mi se dogodilo. Jako tužan. A zimnica, tvoja hrana, sve one jabučice, orasi, biljčice koje si kao i ja cijelo ljeto skupljao. Gdje su? Što je s njima?
I njih je odnijela nabujala voda. Čak i onih nekoliko staklenki kompota od jagoda. O, kako mi je žao, Hrčko. I što ćeš sada? Kamo ćeš? Prije proljeća novu nastambu praviti ne možeš. Znam, zato i jesam tužan jer ostao sam bez ičega na šumskoj stazi i bol me teška sada pritišće, gazi. Ali Hrčko, hajde sjedni i ručak sa mnom podijeli. Gdje ima za jednoga, ima i za dvoje, zar ne? Hvala, Hrčkice, hvala. Ukusna je ova juha. Nisam ni svjestan bio koliko sam ogladnio od te muke i nesreće. Nadam se da tako nešto tebe nikada snaći neće. I ja se nadam, nego nemoj biti tužan, Hrčko. A kako ne bih bio kada mi je kućicu moju, moj dom, val vode odnio? Kako ne bih tužan bio? Ma slušaj, moja je kućica dovoljno velika, a zimnice imam za 2, za 3 zime. Pa zato ostani ovdje do proljeća, a u proljeće ćemo ti svi pomoći i kućicu novu napraviti. Može? Ali kako ću? Ja nemam ničega. Ničega. Ma ne plači, Hrčko, nego od sada što je moje i tvoje je. Zajedno ćemo kuhati i kućanske poslove raditi. Zadatke ćemo jednako izvršavati. Tako će ti lakše biti u mojoj kući prezimiti. Joj, Hrčkice, hvala ti. Znao sam da se na tebe mogu osloniti. Stvarno si prava prijateljica. Hajdemo sada posuđe oprati, a onda možemo nogomet s orasima zaigrati. Joj, u proljeće sve ću ti dvostruko vratiti, Hrčkice. Dvostruko! Nije potrebno, jer kakva bih ja, Hrčkica, bila kada bih na svoga brata, prijatelja zaboravila. Jer u onoga tko misli samo na sebe, niti je sreće, niti veselja, a u našoj je kućici svega obilja. Dobro je dobro sebi, ali i drugima činiti. Dobro je na sebe, ali i na druge misliti. Dobro je sebi, ali i drugima dati. Jer što ima ljepše od toga? A sada, djeco, razmislite. Je li Hrčkica dobro postupila? Kako biste vi postupili na njenom mjestu? Biste li pomogli prijatelju u nevolji?